drugim pokušajem deložacije obitelj Starjački izgubila obiteljsku kuću. Župan Kolar održao prijem za evropsku doprvakinju u plivanju. U Jastrebarskom otvorena izložba posvećena žrtvama nasilja u djetinjstvu. Modeli legendarnih automobila iz 20. stoljeća na gostujućoj izložbi u Zagrebačkom tehničkom muzeju. Poštovane gledateljice i gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Nakon što je u travnju spriječena deložacija obitelji Starjački u Zaprešiću, ovaj put uz prisustvo gotovo 50 organa reda ona se nije mogla spriječiti. Obitelj Starjački tako je zbog pravne procedure izgubila obiteljsku kuću zbog duga koji nije stvaran, a kuća je već prodana agenciji koja se time bavi za mizernih 10.000 eura. Iako je obitelj Starjački poduzela sve pravne korake, deložacija nije spriječena. Iz Udruge za pomoć i zaštitu žrtvama pravosuđa Veronika Vere smatraju da se ovdje radi, kao i u mnogim slučajevima u Republici Hrvatskoj, o legaliziranoj otmici nekretnina određenih interesnih skupina koje su dobro umrežene sa sucima i odvjetnicima. Radi se u stvari o jednom kreditu koji je podignut od strane obitelji Starjački, od Darka i Miljenke Starjački u RBA zadruzi na iznos od 120.000 eura. Oni su njima je isplaćeno na račun Zagrebačke banke nešto manje od 40.000 eura, a iznos od 80.000 eura nikad nisu zaprimili. Iako to zadruga je nekim fiktivnim nekim potvrdama prikazuje kao da su oni zaprimili, a nikad ga nisu zaprimili. Kad su zatražili iznos od 80.000 eura da im se isplati ono što su po ugovorom tražili i ugovorili, njima je pokrenut ovršni postupak i nakon toga se počelo dešavati da je sve to dovelo do toga da je nekretnina prodana, prvo ovrhovoditelju RBA zadrugama, i oni su prodali kuću firmi Severitas d.o.o. braće Turić. Ova kuća, nekad kad je bila potpisana krediti, hipoteka nad kuću, nije bila ovim gabaritima kojima je sad. Ona je bila umanjena za 180 kvadrata. Sinovi Marko i Anton dogradili su kuću za tih 180 kvadrata. Znači, to je vanknjižno vlasništvo koje je još u procesu legalizacije. Odvjetnica obitelji Starjački Sanja Dozet od mjeseca travnja uputila je 13 podnesaka s ciljem revizije i odgode ovrhe, ali reakcije nadležnog suda nije bilo. Danas ujutro smo dobili neposredno, znači u 10 sati, kad je bilo zakazano termin za iseljenje, smo dobili rješenje kojim se odbijaju svi dosadašnji prijedlozi za odgodu ovrhe. Udruga poziva sve sudske djelatnike da u svim ostalim slučajima razmisle i da izvrše postupke po zakonu, znači da se prvo izvrše sve pravne radnje koje se moraju izvršiti, da se utvrdi stvarno da li postoji dugovanje, nema dugovanja, i tek da se nakon toga može ići u krajnju deložaciju, a ne da se štiti kriminalni milje, da se oni koji skupe kao braća Turić ovu kuću od RBA zadruge za 10.000 eura i poslije na nju dignu hipoteku od 220.000 eura da bi mogli kupovati iste takve slučajeve diljem Hrvatske gdje se to događa. Hrvatsko pravosuđe učinilo je šesteročlanu obitelj Starjački beskućnicima, a privremeni smještaj pronašli su kod prijatelja. Poručuju da od svoje borbe neće odustati, a spremni su ići i na Međunarodni sud. Župan Željko Kolar održao je prijem za 14-godišnju Janu Pavalić, europsku doprvakinju u plivanju. Jana je osvojila srebrnu medalju u disciplini na 50 metara u europskom juniorskom prvenstvu, a svoj plivački talent brusi pod vodstvom trenera Ivice Androjića iz PK Olimp Zabok. Župan Kolar s velikim je ponosom održao prijem Jane Pavalić, koja se s europskog juniorskog prvenstva vratila sa srebrnom medaljom oko vrata. Sa 14 godina oborila sve seniorske rekorde u niz disciplina i podsjetila me na Janicu Kostelić. Ove godine smo u proračunu osigurali 100.000 kuna za potporu rada klubu. Za sljedeću godinu, osim te potpore, smo dogovorili kupnju novog kombija. Danas sam sa Janom potpisao ugovor o stipendiranju, s obzirom da ona prije ovog sjajnog rezultata u Rimu kategorizirana
po olimpijskim kategorijama u treću skupinu. Danas smo potpisali ugovor za sljedećih 6 mjeseci će Jana dobivati 400 kuna stipendije i ispred Krapinsko-zagorske županije smo je kao nagradu odobrili jednokratnu novčanu nagradu od 2000 kuna. Jana je otkrila svoj dnevni raspored kao učenica i plivačica. Trener Andrović je više nego zahvalan na županijskim ulaganjima u klub. Pa osjećaj stvarno je jako odličan. Većinom se složim dan, znači ujutro škola, odmor, zadaća i onda trening. I onda odmor i tak vrtim cijelo vrijeme. Da se zahvalim gospodinu Kolaru i cijeloj županiji na podršci koju godinama već daju plivačkom klubu. Župan Kolar plivački klub Olimp Zabok nazvao je malim svjetskim čudom s obzirom na sjajne rezultate koje postižu u posljednjih 25 godina te na uvjete u kojima treniraju i pripremaju se za natjecanja. Gradski muzej Jastrebarsko i Austrijski kulturni forum pozivaju vas da posjetite izložbu Zato što postojim, koja se smjestila u šetnicu pored amfiteatra u zelenom perivoju dvorca Erdedi. Tamo su postavljeni portreti poznatog fotografa na kojima su osobe koje su bile žrtve zlostavljanja i nasilja u svom djetinjstvu i mladosti, a tek su u starosti ostvarile život po svojoj vlastitoj mjeri. U perivoju dvorca Erdedi u gradu Jastrebarsko, Austrijski kulturni forum otvorio je izložbu naziva Zato što postojim. Riječ je o izložbi portreta Kristofera Mavrića koja u prvi plan stavlja osobe koje su zbog svojih godina i teškoća na rubu našeg društva. Zahvaljujući emotivnim pratećim tekstovima Štefana Šljogela, te su osobe dobile glas. Priče i u današnjem svijetu. Portreti su nastali u Štajerskoj, a prvi su put predstavljeni u Gradskom muzeju u Gracu. Sada fotografije koje prikazuju raznolikost našeg društva i nepovredivost ljudskog dostojanstva mogu vidjeti građani i posjetitelji Jastrebarskog. Autorima je bilo jako važno da se izložba prezentira u javnom, otvorenom prostoru upravo da bi i ljudi s invaliditetom mogli pristupiti. Malo je poznato da Austrijski kulturni forum u Zagrebu djeluje od 1974. godine, a za glavni cilj ima razmjenu i spajanje kulture i umjetnosti Austrije i Hrvatske. Izložba Zato što postojim u Hrvatskoj je prvi put predstavljena na 15. festivalu tolerancije u Zagrebu, a u Jastrebarskom će ostati do 11. kolovoza. Deset pet najistaknutijih modela legendarnih automobila 20. stoljeća postavljeni su na gostujućoj izložbi u Tehničkom muzeju Nikola Tesla u Zagrebu. Izložba igračke Pudo ostvarenih snova dio je velikog izložbenog projekta Etnografskog muzeja Igračke djetinjstvo zauvijek. Bugatti, Cadillac, Jaguar, Porsche, ali i Renault, Ford, Citroen samo su dio izložbene palete od 55 modela legendarnih svjetskih automobila iz 20. stoljeća. Makete automobila napravljene su u umanjenoj verziji mjerila 1:18. Da se radi o automobilima koji su podijeljeni nekako u 4 grupacije, znači standardni automobili, luksuzni, sportski i karavani. Ovdje su svedeni na 2 kontinenta, naravno naš u Europu. I tu su zastupljene 4 zemlje, znači Italija, Njemačka, Velika Britanija, Francuska, a opet s druge strane rekli bi bare, odnosno kontinenta Amerika. Ova izložba dio je velikog izložbenog projekta Etnografskog muzeja Igračke djetinjstvo zauvijek. Izložbeni automobili također pripadaju i zbirci prometna sredstva koju gospođa Staklarević vodi već 40 godina, a broji 1251 predmet. U cijeloj postavi starih automobila posebno se istaknuo automobil budućnosti svjetski, a naš. Mate Rimac sa svojim modelom Nevere koja kaže da je samo čudo po sebi i u smislu tehničkom, tehnološkom i dizajnerskom. Svi zainteresirani izložbu koja će biti popraćena i edukativnim radionicama za djecu mogu posjetiti do 5. rujna ove godine.
Na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-Zagorske županije danas se očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme, mjestimice s kišom. Poslije podne su mogući pljuskovi s grmljavinom, a oborina će biti češće krajem dana i u noći. Puhaće slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Najviša dnevna temperatura zraka kretaće se od 26 do 29 stupnjeva Celzijusa, a u okolnom gorju oko 20 stupnjeva Celzijusa. Poštovane gledateljice i gledatelji, bilo je ovo sve od današnjih vijesti. Pratite nas ponovo u 17.30. Do tada, lijepi pozdrav!